poruči onima koji će se vjerojatno ukrcavati u njihov vlak. Je li tako? A koji će njih iskoristiti i neće naučiti iz njihovog primjera, dakle ono što su nam oni pokazali, kroz ovo što ti govoriš, Antone, nego će se ukrcati njihov vlak da bi promovirali svoju samodopadnost i vlastitu promociju, to su političari. Dakle, naši momci su pokazali što znači kriterij vrijednosti, znanja, afirmacije, žrtve. I zbog toga smo mi svjetsko čudo, a zbog njih smo najsiromašnija zemlja Europske unije njihovom zaslugom. Dobro, to ja ne bih to ograničavao samo na politiku, to možemo tako proširiti na sve. Isto jer stvarno ovi mladići su sve segmente svog posla odradili na pravi način i tu nema uopće govora. Mi smo pričali, Joško, kad se ušlo u eliminacijsku fazu, isticali čak i one neke njihove medijske